Blagdan Svetog Josipa svečano je proslavljen u župi Svetog Josipa u Obrovcu, gdje je misno slavlje predvodio monsinjor Ivan Milovan, porečko-pulski biskup u miru. Biskup Milovan podsjetio je na tešku, ali slavnu povijest grada Obrovca povezanu sa zaštitom Svetog Josipa. Sveti Josip bdio je nad obrovačkim krajem kad su Svetom Josipu Obrovčani u 17. stoljeću podigli crkvu posvećenu Svetom Josipu. To je prva crkva njemu posvećena u Dalmaciji. Obrovac je među prvima 1848. uputio zahtjev banu Josipu Jelačiću za sjedinjenje Dalmacije s Hrvatskom. Bdio je Sveti Josip i u vrijeme Drugog svjetskog rata i poraća, kada se režimski ugrožavao hrvatski identitet Obrovca. 1993. srbijanski agresor zapalio je crkvu Svetog Josipa, a Obrovčani su prognani. Sveti Josip ostao s vama i kada ste se vratili nakon Oluje i počeli nanovno pridizati život i suživot u ovom bajkovitom kraju, koji još uvijek čeka da ga snažnije počnu vrednovati oni o kojima velike ovisi njegova budućnost. Biskup Milovan govorio je o Svetom Josipu kao sanjaru, jer mu se anđeo ukazao u snu, nakon čega je Josip prihvatio Mariju kao ženu i Isusa kao svoje vlastito dijete. San je možda u okolnostima u kojima se nalazio Sveti Josip bio najsigurnije mjesto za njegov susret s anđelom. Mjesto na kojem će Božji poslanik moći razgovarati s Josipom, a da ih ništa i nitko neće moći spriječiti da se sporazume. U snu je Josip bio potpuno slobodan od svih pritisaka donijeti svoju odluku. San i savjest su oaze u kojima čovjek može biti slobodan i čuti glas Božji. Da je kršćanska povijest ovoga kraja zapravo povijest kršćana sanjara, koji su se usudili hrabro i strpljivo sanjati i onda, kada je sve govorilo da opstanka za ove ljude neće biti. Nisu li ljudi ovog kraja još u 19. stoljeću sanjali jedinstvenu i samostalnu Hrvatsku državu, da bi ona uz cijenu krvi zaživila tek potkraj 20. stoljeća? Uzor velikog štovatelja Svetog Josipa je blaženi Miroslav Bulešić. Baš u ozračju blagdana Svetog Josipa, 22. ožujka 1944. Zazvao zagovor Svetog Josipa za sebe i za svoje župe, spremna radi umriti nego prestati služiti Bogu i čovjeku. Tada je Bogu zavapio i zapisao: uz tvoju milost, i ako me ti učiniš dostojnim, ne bojim se mučeništva, već ga žudim, neka bude tvoja volja. Iako ga je života stajala zločinečka volja zadojenika komunističkog režima, on se do mučeničke smrti pouzdavao samo u Božju volju. Među hodočasnicima Svetom Josipu u Obrovac bila je i skupina muškaraca iz Kistanja. Pješice su hodočastili 40 km od ponoći do 8 sati ujutro. Iako se zbog niza okolnosti trenutno vrijeme čini kao noćna mora, biskup Milovano hrabruje. No, to je vrijeme u kojem se kršćani ne smiju prepustiti da ih vodi logika zloguke noćne more, nego blagotvorno snivanje da će uz pouzdanje u Boga nedaćama doći kraj.